Gledate vijesti grada Otočca. Vijesti iz politike. Evo, dame i gospodo, štovani predstavnici medija, moje ime je Pero Ćorić i glavni sam tajnik Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. Kako vam je poznato, HSP dr. Ante Starčević je jedna od najmlađih političkih opcija u Republici Hrvatskoj, ali smo ponosni da baštinimo najstariji politički svjetonazor, to je pravaštvo, to je jedini izvorno hrvatski politički svjetonazor. Ja kao glavni tajnik sam još više ponosan da trenutno brojimo preko 22.000 članova i ono što je još važnije, da je preko 70% u našoj stranci ljudi koji nisu nikad bili politički opredijeljeni. Da su u našem programu, pa i u našoj predsjednici Ruži Tomašić, nadam se i u nekome od nas, prepoznali te osobe i taj program koji će moći ispuniti ona njihova očekivanja zašto su pristupili. Dakle, HSP dr. Ante Starčević je osnovan prije 2,5 godine mnogi kažu na krajnjem istoku Hrvatske, u Bapskoj kod Iloka. Ja kažem da je to početak Hrvatske. Prvi i osnovni cilj je bio očuvati i sačuvati pravaštvo od onih koji su zadnjih desetljeća i pol zlorabili taj program da bi stjecali nekakve beneficije i osobne sinekure. Ja im neću govoriti imena da im ne dajemo besplatnu reklamu, ali mislim da je svima jasno o komu se radi. Ni Ruža Tomašić, ni moja malenkost, niti naši suradnici nismo u politici, niti smo ovu stranku osnovali da bi ponovo nešto mi stekli, nego ono sve što smo stekli napravili u svojim karijerama, svojim životima dajemo za ovu stranku. Kao takvi smo izašli na zadnje parlamentarne izbore. Ja svodim komentar tih zadnjih izbora. Nismo sretni, ali smo zadovoljni. Dakle, stjecanjem parlamentarnog statusa i ono što je još važnije, ulaskom Ruže Tomašić u Hrvatski parlament, mi smo uvjereni da ćemo uspjeti u našem naumu, u našim kratkoročnim i dugoročnim ciljevima, pogotovo što je Ruža osoba koja ima takvu percepciju u javnosti, ali ona i zaista pokazuje ono što mi govorimo, nemojte političare slušati što govore, nego gledajte što rade. A ona to pravaštvo, starčevićanstvo zaista živi i tako se i ponaša. Upravo iz tih razloga smo ponosni da smo jedini predstavnici tog izvorno hrvatskog najstarijeg političkog svjetonazora u Hrvatskom saboru. Pogotovo smo svjesni toga da je Hrvatska kroz zadnjih stoljeća i pol, otkad postoji naš program, uvijek bila pod nekim slovom B. Za vrijeme naših djedova to je bila Budimpešta, Beč. Za vrijeme naših djedova, očeva, to je nesretna Jugoslavija, Beograd. Evo i mi kao stranka smo danas svjesni da nalazimo se na ulasku u europske integracije, Brisel. Dakle, bez jednog ovakvog programa koji će jasno i glasno znati štititi hrvatske nacionalne interese, jao Hrvatima. Upravo iz tog razloga mi smo i donijeli nekih svojih 5 zaključaka, 5 točaka koji su nama sveto pismo, koji ćemo se držati u periodu koji je pred nama. Točka 1 je ustrojiti stranku na svim razinama od Iloka do Župe Dubrovačke i na tom tragu nalazimo se danas u Otočcu, u Ličko-senjskoj županiji, gdje smo izabrali vodstvo za Ličko-senjsku županiju. Točka 2 je sačuvati koaliciju sa Hrvatskom čistom strankom prava i drugim manjim strankama, istaknutim pojedincima i udrugama koje su nam se pridružile. Moja malenkost je idejni tvorac projekta Pravaški kišoban koji smo stvorili zajedno sa našom strankom u Bapskoj, svjesni toga da jedan ovakav, zaista da ne ponavljam koliko vrijedan program, ne može baštiniti ni jedna politička grupacija, nego je baštini cijeli hrvatski narod i zato nama nije nužno u pripremama za lokalne izbore i one sljedeće parlamentarne da svim baš apsolutno moraju biti članovi naše stranke, mogu se priključiti našem projektu Pravaški kišoban, zajedno s nama izaći, sačiniti kvalitetan program, a tu govorim o političkim strankama, udrugama, istaknutim pojedincima i kao takvi zatražiti povjerenje birača. Naravno, mi nismo ni HDZ, ni SDP, niti neke druge moćnije stranke koje imaju neograničena sredstva, koja koriste i medije. Evo, ja se zahvaljujem zaista medijima ovdje na ovakvom odazivu, nego mi moramo usmenom predajom biti ustrojeni na svim razinama
na svih 20 županijskih vijeća, grad Zagreb, u svim županijskim sjedištima i mi ćemo taj proces završiti u sljedeća 2 mjeseca. Evo, na tom tragu ja vam predstavljam našeg predsjednika županijskog vijeća, gospodina Miru Matijevića, ovdje za Ličko-senjsku županiju. Ovdje sa mnom je naš profesor Ivan Tepeš, dopredsjednik stranke, koji neće ni jedno ni drugo biti dugo. Uskoro će doktorirati, pa će biti doktor znanosti, a jedini je kandidat trenutni za zamjenika predsjednice stranke Ruže Tomašić, tako da sam uvjeren da će nakon sabora stranke gospodin Tepeš biti zamjenik predsjednice, bit će doktor znanosti i s nama je čovjek koji je svakodnevno surađivao sa gospodinom Matijevićem i našim dužnosnicima u Ličko-senjskoj županiji na prethodnim parlamentarnim izborima, gospodin Rudolf Dvorski. Evo, na tom tragu ja ću dati riječ gospodinu Dvorskom. Zahvaljujem svim medijima što su došli i moram reći da mi je iznimna čast, da sam jako sretan što se napokon uspjelo oformiti, znači, županijsko vijeće Ličko-senjske županije, naravno HSP dr. Ante Starčević. Prije par mjeseci, to je u 10. mjesecu kad smo počeli razgovore, gospodin Matijević i ja sam dobio koordinator za 9. izbornu jedinicu, tako da u 9. izbornoj jedinici je i Ličko-senjska županija. Odmah sam znao ili osjetio da je gospodin Matijević pravo rješenje, pravi čovjek za našu stranku. Danas, eto, na svu sreću, opet ponavljam, doveli smo ovu priču kraju, ali donijeli smo jedan novi početak za Hrvatsku stranku prava dr. Ante Starčević, ali uvjeren sam da ovo nije samo nov početak za nas, da ovo je nov početak za Ličko-senjsku županiju i siguran sam da ćemo biti jedina čak alternativa do sad vladajućoj garnituri Ličko-senjskoj županiji na čelu naravno sa gospodinom Matijevićem. To je bilo sve od mene. Hvala. Dobar dan. Koristim priliku da vam se zahvalim što ste nas podsjetili ovdje i zadovoljstvo mi je veliko što možemo predstaviti na izvoru pravaštva, možemo predstaviti pravu izvornu pravašku stranku HSP dr. Ante Starčević. To je velika nagrada za naše članove koji su nam još prije izbora poklonili povjerenje, koji su nam prišli i omogućili da još prije izbora osnujemo 5 podružnica. Ovo je kruna cijelog tog napora, cijelog tog povjerenja ukazanog i ovo je jako bitan dan, smatram, za Liku, s obzirom da se u Lici tek našom pojavom otvara politička scena. Vjerujem da će se rezultati jako brzo pokazati. Hvala vam. Dobar dan svima, poštovani predstavnici medija. Ja ću se vam s ovim putem obratiti u 2 dosta bitne stvari kao dopredsjednik stranke. Znači, prva stvar, nalazimo se ovdje u Ličko-senjskoj županiji i čast mi je zadovoljstvo što sam evo danas prisustvovao osnivačkom zboru po prvi puta nakon 2,5 godine koliko stranka egzistira. Prije 2 mjeseca smo postali parlamentarna stranka, jedina parlamentarna stranka pravaškog svjetonazora, odnosno jedina parlamentarna stranka Hrvatske desnice. I evo, danas po prvi puta imali smo neke kontakte tijekom ovih 2,5 godine, danas po prvi puta smo napravili organizaciju, imali smo jedan zbor sa oko 60 članova, ako sam nije gospodin predsjednik to naglasio. Dakle, jedan dobar početak da u Lici postanemo u stvari jedina oporba. Svi smo svjesni situacije Ličko-senjskoj županiji, znamo da je ovdje već dugi niz godina Hrvatska demokratska zajednica prihvatila Liku kao svoje neko privatno leno, a ono što je nama je bitno da je Lika središte pravaštva, odnosno u Žitniku pored Gospića se rodio dr. Ante Starčević, čije ime mi nosimo u imenu naše stranke, tako da je ovim danom, ovim trenutkom krenulo nešto šta će biti, ja mislim, dosta pozitivno za Liku, Ličko-senjsku županiju, a time i za Hrvatsku, dakle da se pravaštvo vratilo tamo gdje je rođeno i da će evo od danas krenuti sa punim jedrima brodom koji je prema naprijed. Druga stvar, ja vas moram ovdje pozdraviti u ime predsjednice Ruže Tomašić, ona je trebala biti s nama, ali kako traje gore sjednica Sabora i raspravlja se o proračunu, ovim putem ću poručiti, evo kako ste vi mediji pred nama,
imamo dakle samo jednog zastupnika u Hrvatskom saboru, ali ćemo očito biti najglasnija oporba što se tiče nekih stvari, niko o tome ne progovara, a to je da već nakon 2 mjeseca se vidi očito nesposobnost vladajuće garniture. Vidi se da su oni vlast shvatili kao podjelu plijena. Dakle, i vidi se to na relaciji sukoba Milanović-Čačić, odnosno vidi se da Hrvatska narodna stranka nema program kako izvući Hrvatsku iz krize, kako poboljšati neke stvari, nego im se cijela politika svodi kako će svoje ljude ugurati u nadzorne odbore. Ne bi to bilo tako ni žalosno da oni te ljude koje gure u nadzorne odbore mahom su svi ili pod kaznenim prijavama ili odsuđeni pravomoćno, nepravomoćno ili već svakojako. Dakle, na taj način mislimo da ova vlada neće dugo trajati i na tragu one koalicijske vlade koja je bila 2000. godine, samo što je razlika u tome što su oni kao Kukuriku koalicija egzistirali već 2 godine prije parlamentarnih izbora i mi se jednostavno ne možemo načuditi tome kako se oni nisu kvalitetno pripremili, a zadnjih godinu dana pred izbore sve ankete su govorile u prilog pobjedi Kukuriku koalicije. Dakle, Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević i naša jedina saborska zastupnica, naša predsjednica Ruža Tomašić, jasno i glasno će u Hrvatskom saboru biti žestoka oporba današnjoj vladajućoj garnituri i ukazivat ćemo jako na sve pogreške i propuste, a kažem ono što nas trenutno smeta, to je da današnja garnitura vlast ne smatra na način da napravi dobrobit za hrvatski narod, nego jednostavno kao podjelu plijena i ono što nas najviše brine to je privatizacija Hrvatske poštanske banke i Croatia osiguranja, dakle prodaje se obiteljsko srebro kako bi se pokrpale rupe i kako bi se njihova nesposobnost prikrila. HSP dr. Ante Starčević ne samo da broji 22.000 članova, nego 70% tih članova nikada nije bilo aktivno niti u jednoj političkoj stranci. Ono što je još važnije, veliki broj imamo mladih i žena i još važnije veliki broj visoko obrazovanih kadrova. Bila bi velika šteta za bilo koju užu ili širu sredinu da ti kadrovi sjede u oporbi i da ukazuju što bi neko trebao raditi. HSP dr. Ante Starčević se sprema i želi biti vlast na svim razinama, kako na lokalnima, općinama, gradovima, županijama, tako i na razini Republike Hrvatske. Često govorim da oni koji se bave politikom, a ne žele biti vlast, to čine samo iz 2 razloga. Ili su nesposobni ili ne govore istinu. Dakle, legitimno pravo jedne ovakve političke grupacije, jedne ovakve političke stranke koja baštini ovakav program je da se bori za vlast. Pri tome ne osporavam ni onima, a u prvom redu zaista mislim to na HDZ-ovske kadrove koji danas vode tu stranku, da se bore za slobodu. Nažalost, mislim da su oni više opterećeni svojom borbom za slobodu i onim što iza toga ide, što nosi Kazneni zakon u Republici Hrvatskoj, a to je ako budu osuđeni oduzimanje njihove imovine, nego da se uhvate u koštac sa nesposobnom lijevom vladom, da se uhvate u koštac da zaista po prvi put pokušaju okupiti jednu demokršćansku opciju. Ako se tako što ne desi, mi pozorno pratimo demokratske procese unutar HDZ-a. Mi kao stranka ćemo pokušati sa našim partnerima, sa strankama sličnog svjetonazora, mislimo tu na HČSP, na HSS i druge stranke s kojima razgovaramo, okupiti se pod jednim kišobranom i zajedno sa njima izaći na sljedeće lokalne izbore. Sve sa ciljem da bi polučili što kvalitetniji rezultat, a naravno da bi iza toga pripremili jedan svepravaški sabor prije sljedećih parlamentarnih izbora, tako da u ovome ciklusu između ove dvojih parlamentarnih izbora svakako ćemo raditi na tome. Apsolutno se ograđujemo od takozvanog sabora Đapić-Jukić-Srbovog d.o.o. HSP-a koji je najavljen ovih dana 25. u Zagrebu na nepoznatoj lokaciji. To će biti još jedan igrokaz za javnost gdje će ovaj poznati trojac koji je već ogrezao u jedno političko nasilje kojeg oni organiziraju i direktno provode. Oni će pokušati sačuvati taj dični brend, to dično ime stranke, pečat, kasu i one nešto novaca koje imaju u njoj. Naravno, to će biti kratkog daha. Mi znamo da kad preuzemo i tu stranku da u njoj nećemo zateći niti kasu, ali smo i na takvu soluciju spremni.